Evo, malo prije smo Nana snimili Mejtef gore. Ja. Pa bili su rekli da će ga praviti. Edici, ne znam koga će on još nekoga naći. Hoće da dojde i da vidi da ga napravi. Da ga renovira, ili? Ja, ne da se skrati. Je li ste na Nano da su, kažu, više navrata htjeli da ga sruši? Pa ne je, da se. Pa je se, kaže, veliko nevrijeme sručilo. Aha, ne da se skrati. Sad, imaš informaciju, ne znaš kad je ovo napravljeno? Ne znam. Jesi ga zapamtila ti kao mlada djevojka kad si bila? Jesam, kad je bio, ona je, u njega se išlo i klanjalo i sve. Ja ne znam onaj kad je on pravljen, a znam kad je onaj, kad su ga tili oboriti. Da. A, ne da se, sva se zemlja zatresla. Riječ mekteb označava mjesto gdje se uči pisati i gdje se čovjek uopćeno opismenjava. O važnosti pismenosti svjedoči i zakletva uzvišenog. Tako mi pera i onog što oni pišu. Naredba da se uči došla je u Ramazanu. To su prve riječi Allahove, zadnje objave. A u Ramazanu Muhammed alejhi selam je otvorio i prvi mekteb. Utemeljio mjesto gdje će muslimanska djeca učiti, pisati i čitati. Zarobljenicima Bedra poslanik je ponudio slobodu ako oni oslobode muslimansku djecu velikog zla nepismenosti. U nekadašnja vremena mekteb je bio mjesto gdje se sticala opća pismenost. Promjenom društvenog poretka, mekteb je izgubio tu ulogu općeg, a zadržao ulogu vjerske edukacije i obrazovanja. U mektebu ljudi su nekad učili i sticali opće znanje. Promjenama koje su se dešavale u društvu, mekteb je reducirao svoju ulogu na podučavanje propisima vjere i obreda vjere. Gubljenjem te svoje opće uloge, mekteb nije izgubio na važnosti u našim životima. Naprotiv, on je postao nezamjenjiva stepenica i nužna karika u lancu na putu odgoja naše djece. Naša djeca u mektebu se uče i odgajaju. U mektebu će djeca učiti kako započinju svaki dobar posao, kojom će rukom jesti. Uče važnosti selama i njegovu praktičnu primjenu. Uče kojom će nogom ući, a kojom iz kuće izaći. Uče da trebaju poštovati roditelje i starije. Mekteb će djeci pružiti i znanje kako se obući lijepo, a i po propisu, te mnoge druge korisne životne upute. Mekteb će našu djecu naučiti da ne budu škrti, ali ni rasipnici. Naučit će ih da ne smiju biti lijeni i da je rad ibadet. Naučit će mekteb našu djecu da u školi trebaju biti dobri učenici, jer će saznati da prvo što je uzvišeni objavio poslaniku jest upravo ta naredba. Steći će prave, istinske prijatelje, a oni su vrlo važni u procesu odrastanja, stasavanja i sazrijevanja. U mektebu se uči kako živjeti obrede vjere, a obredi vjere su odgojni metod koji nam pomaže da kad u iskušenje dođemo, da ogradu ne prekoračimo. Učit će kako se klanja, a učit će da treba klanjati jer samo je namaz moćan da čovjeka 24 sata drži daleko od grijeha i da mu u svijesti bude prisutna spoznaja da je uzvišeni sve prisutan i da nas on u svakom trenu prati. Na samom početku upoznali smo vas o značenju mekteba u islamu. U ovom izdanju naše priče donosimo vam nekoliko informacija o mektebu koji se nalazi u selu Voljevac kod Fojnice. Do dan danas nije istraženo koje je godine izgrađen.
Procjenjuje se da je ovaj mekteb izgrađen prije 150 godina, kako su se informacije prenosile s koljena na koljeno. Ono što plijeni pažnju je to što su mještani ovog sela u više navrata htjeli srušiti ovaj mekteb, jer je nedaleko od ovog izgrađen novi. Ali, kako kažu, viša sila to nije dozvolila. Svaki put kada je bilo u planu započeti njegovo rušenje, stiglo bi nevjerovatno nevrijeme koje bi spriječilo nakanu rušenja. Uz jaku kišu i grad, zemlja bi zadrhtala. Kažu mještani da se ne može opisati neka sila koja brani ovaj vjerski objekt. Niko sa sigurnošću ne zna koje je godine izgrađen i koje tajne krije ovaj vjerski objekt. Ono što sam sa sigurnošću saznao, da će ovaj mekteb biti restauriran i da su odustali od rušenja. Živa istina, ja sam bila. Znači, ti si joj živi svjedok i vidjela si svojim očima da... Svojim očima vidjela da se zemlja trese, ne da se oboriti. Znači, Nano, nešto tu ima. Pa ima. Božja dobri sila. Dobri ljudi. Božja sila. Ja. Dobri ljudi. Ja. Priko... I sad hoće ga popraviti i okrećiti, nek se vidi kao muzej da bude. Da stoji. Umane zet hoće da napravi, Edis. A vidi, malo mu samo fali, evo, da se sredi i da bude top. I unutra je prelijepo, malo sam uspio vidjeti kroz prozor. Ja. Kroz penđer. Fino je. A, Nano, kad je otprilike to desilo? To je, je li to prije rata bilo? Jest. To ne vrijeme kad je bilo. Ja. I znači, opomena da se taj metef ne smije dirati. Ne smije. Zanimljivo. Ja. Nekako mi je skrenuo pažnju kada sam evo išao prema ovoj vašoj kući. Sam interijer, eksterijer, kad sam ovo vidio, baš privlači pažnju. Ovako, baš ono naše staro bosansko. Ja. Bosanska građevina. Ja sam čuo od mještana nekih čudnih informacija vezano za ovaj metev. Možete nam reći o čemu se tu radi? Prije svega, evo, imate li informaciju koliko je godina ovaj metev star? Pa, otprilike, onaj, po nekakvim predajama, možda oko 150 godina, jer je on prije svjetskog rata napravljen davno nekada, eto, već je prošlo vremena,
i vjerovatno imaju, od podaci nikakvi ne postoje zvanični ona, a i kako su predaje prenosile i ovi koji su živjeli ovdje starosjedioci, oko 150 godina. Znači oko 150 godina. Jer on je u izvornom obliku, on se ništa nije mijenjao. Pa nije, samo je krov mijenjan. Samo je, bila je drveni kako kaplamu, kako pokrivenije, pa je nekad poslije prvog rata, nekad tamo možda oko 30 i neki, možda doći do tamo 30 do 40 da je prepokrivan crijepom, tako nešto. Tako sam mogu razumjeti od ovih starijih ovdje. Čuo sam informacije da je se ovaj Mejtef pokušao da se srušiš, je li tako? Jeste, ono... A mještani kažu da je nevrijeme ovo spriječilo, to nevrijeme spriječilo da se ovaj Mejtef... Pa... Kao da ga neka viša sila... Ja nekad... Pa jeste onaj po svim tim nekim saznanjima, kako su onaj... Kako su pokušavali nešto da urade, Allah bi dao neko nevrijeme onaj... Da li je to bio uzrok rušenja Mekteba pa, ili spriječavanja, to je tu vjerovalno, to opet Allah najbolje zna onaj, da li je to bilo baš da bude ovdje i po nekim predajama vjerovatno ovdje u kako bi sad u desnom čošku, malo prije sam vidio u zadnjem desnom čošku Mekteba mjesto za abdest, ja, gdje se mjesto za abdest gdje se uzima da su ukopani po nekakvim predajama šehidi i da zbog toga nije se moglo pomjerati tu odamnina, ovu kako su mogli prenijeti, to postoji. E sad, opet, kako bi da... Da, definišemo. Uglavnom, da. To su sve neke nezvanični mm-hmm. podaci, nezvanično to sve, eto tako da nije nikad. Poslije u drugog svjetskog rata došao je jedan šejh koji je završio ovdje, započeo svoju ono, imamsku dužnost i bio je na dužnosti ovdje u džami u Ostružnici, a ovdje je imao stan u ovom prednjem dijelu ono, i živio je i tu je dobio jednog sina i navodno zbog neke bolesti, da li djeteta, da li supruge, morao je nas napustiti za izvjesno vrijeme, ali živio je tu neko vrijeme. Eto, jedino da ga predstavim, živio je rodom je iz Rogatice, a ime mu je Šejh Efendija Čolić, da li Mujić, ne znam tačno. Znam on Šejh Čolić se za, ne znam prezime tačno. I otišao odavde, iz ovog Mekteba, poslije je otišao na dužnost u Fojnicu, u gradsku džamiju, a odatle je otišao u Jajce i bio je u Jajcu dugo godina muderis, da bi nakon rata 92. napustio tamo i došao ponove u Kačune, a iz Kačuna otišao u Visoku i tu je stanovo i u Visokom je i preselio i ukopan je u Visokom tamo. Ima mu sin u Visokom, a jedan mu je u Sarajevo. Eto tako, te neke informacije koje ja imam. Vezano za ovaj Mejtef. Ja. I samog imama. Imama. A i prije njega su bili imami ovdje, ali nisu živjeli ovdje u ovome. Bio je neki hafiz iz Višnjice, koji je davno nekad bio prije njega, pa je bio hafiz Ramiz, učio ovdje djecu, Pašić iz Fojnice, pa neke još imami su je smjenjivali ovdje, da bi na posljedku u njemu ponovi pred rat bio Kasim, zapravo bio je prije njega Asim Efendija Mujić iz Kiseljaka, koji je bio 17 godina imam Ostruške džamije i ovdje je učio djecu, a poslije njega je došao Kasim Efendija Kršić, koji je i on ovdje bio do svoje smrti, ona, eto, 2010. koji je tu nedavno bila godišnjica kako je preselio. Ćemo šta... Evo, kakvi su planovi kad je u pitanju ovaj Mejtef, evo, zaključili smo da se on rušiti neće, da će ostati u izvornom obliku i da će se popraviti ono što se da popraviti. Vršili smo razgovor sa ovim imamom, onaj Enver Efendija Pašalić,
i Mensur Efendija Pašalić, pa su jedne prilike, dok smo bi dolazili ovde, govorili da ga ne rušimo, da ga obnovimo kao u tekiju, onaj, da nađe neku sredstva, eto tako, sad, i sad, eto, pošto on ne dolazi, eto tako je da je ostalo, da se to malo preuredi ovo koliko se može, pa da osnuju tekiju, eto, da malo krov, ako šta treba popraviti, ovo, eto, to nešto. Čisto da ovaj, da ovaj objekt ne bude prazan. Objekat ostane, eto, da ne bude prazan, eto, tu... Da bude namenjen svrsi. Na svrsi, eto, tako. Mada, eto, sad, šteta je rušiti ove starije objekte, jer najlakše je srušiti, to je zadan gotovo, ali zadržati objekte koje, evo, ja nisam imao podatke kad je naša stara džamija u Ostružnici 1700 i neke napravljena, poslije u Fojnici, znači 1713. mešćini, ili kako sam neku noć razumio Efendiju dole da je napravljen, nisam taj podatak imao, pa je bila stara, pa je 1970. Drugi je otvorena ova sad trenutna, eto 50 godina bilo sad ovo i kako je sad napravljeno. A ovu nisam znao za staru džamiju koja je 1713. napravljena. A u Fojnici je 1666. je ona Šaban Efendina, ja mislim, džamija otvorena, napravljena. A što se tiče ovog Metefa, možete li nam reći zadnja teravija koja je klanjana ovdje? Ili ovaj posljednji ramaz, ovaj zadnji? Mi ne klanjamo. Mi ovdje od 2001. Znači, molitva se ne održava. Ne održava se ovdje od dvije, pošto je napravljen novi Mekteb. Ja, 2001. je napravljen novi Mekteb i tamo je i početa teravija 2001. u decembru nekad, ja sam počeo klanjati onaj tamo. Znači 2001. je prekinuto ovdje obavljanje namaza, molitve i tako. Znači ovdje. A postoji tamo ovaj drugi mekteb, onaj, pošto smo preuzeli. A eto, ne znam, ne imam potrebi ja govoriti, eto ja sam ovdje obavljao od 1991. do 2001. znači ovdje, a poslije 2001. tamo obavljam do dan danas. Do dan danas. Ja evo 30 već nešto godina. Mašala. Klanjam. U Sarajevu radim, gore u Hrasnici. Bio sam na stupu, a sad sam u Hrasnici gore. A čim se inače bavite? Stolar sam po zanimanju. Pa bavim se, gore sam ona. Radio sam na stupu 27 godina u standardu. A ovo sad radim, evo, 5 godina, gore sam u Hrasnici. Evo, obzirom da imate problem sa nogom, ja ću vam da vam se zahvalim za ove informacije koje ste, evo, podijelili s nama i s našim gledateljima. I naravno, nek vas dragi Allah nagradi što ste došli, vjerujem da je malo i potiško bilo. Potiško, da sam vam prešao. Hvala vam puno za ove informacije. Hvala i vama što ste došli da posjetite ovaj stari objekat, naš mesdžid. Pa eto, ako Bog da, inšallah, imamo namjeru da obnovimo ga, eto. Ja bih volio da ga obnovimo. Može se izuzetno obnoviti. Ja sam prisutuo i po, tamo oko Visokog i oko negdje na mjesta gdje se stvarno stari objekti tako uredi, a ostane stari ambijent. Mada to nije nešto posjećeno, ali eto, nek imaju neke generacije ovih vidjeti gdje šta bilo. Evo. Ne treba njemu puno, onaj. Ne treba. Ne treba ni na Karićima džamija, nema nigdje, ali obnovila je se 400 godina kad vidiš da ima objekat koji odrveta sav, nema, sve odrveta, nema prozori, jedino je to što je staklo. Sve odrveta, znači ništa posebno nema i kad dođe gore, eto ja imam priliku, idem i od prije rata i poslije rata na Kariće, ko nije otišao da vidi gore, to je tako malo. Mal objekat, ali je privlačan toliko, niđe nijedne kuće, nigdje nijedne kuće nema, ali je privukao na, dosta posjetio. To je to. Hvala vam. Eto, hvala i vam, alaikum selam, pa vidimo se ako Bog da i drugom prilikom.
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. A ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.